Kako ostvariti uspješnu ljubavnu vezu? Pitanje i tema dana. Lijep pozdrav, drage moje dame, i dobrodošle u novu epizodu emisije Na kavi s Neli, a odmah vam želim i sretno Valentinovo. Pišite mi dolje u komentarima kako su vas vaši dragi iznenadili, jeste li dobili možda omiljeni buket cvijeća, kao ja, ili ste dobile možda bombonjeru ili nešto slično tome, odnosno jeste li sretne s načinom na koji vas je vaš dragi iznenadio na Valentinovo. Mene je moj dragi jako iznenadio, ovo me ujutro dočekalo, iako sam već dobila poklon za Valentinovo. Ovo je jedan prekrasan znak pažnje i sve mi žene volimo biti iznenađene na ovakav način, a vi muškarci koji slušate, da, žene vole cvijeće, vole crvene ruže, vole slatkiše, vole, čak i kada vam kažu nemoj mi kupiti ništa, to zapravo ne znači nemoj mi kupiti ništa, nego znači sjeti se sam. Evo, za onaj mali broj muškaraca koji slušaju, a znam da slušaju, a za sve vas, drage moje dame, evo još jednom sretno Valentinovo svima vama i vašim muškarcima, i krenimo s današnjom temom. Dakle, današnja tema je zaista vrlo prigodna, s obzirom da je danas službeni dan ljubavi Valentinovo, pa možemo pričati i o tome kako ostvariti tu uspješnu ljubavnu vezu. Zapravo da, prije nego što krenem sa temom, samo kratka obavijest. Dakle, Valentinovo akcija na knjige Muškarac u šaci i muškarac iz snova traje do utorka. Što to znači? Za Hrvatsku posebno obratite pozornost. Dakle, osim popusta koji vrijedi za cijeli svijet na tiskana izdanja, unutar Hrvatske imate besplatnu poštarinu. Ali to vrijedi samo do utorka. Knjige se šalju u cijeli svijet, a koji je trošak poštarine za ostale države izvan Hrvatske, to će vam iskalkulirati sustav na www.skneli.com/trgovina. Kada ubacite svoje podatke i državu, vidjet ćete koja je cijena poštarine konkretno za vašu destinaciju. Što se tiče elektronskog izdanja, e-knjiga, dakle, tu imate isto popust, vrijedi za cijeli svijet i vrijedi samo do utorka. Zapravo, kako vidjeti do kada vam vrijedi popust? Imate jedan tajmer. Kada odete na www.skneli.com i vidjet ćete, evo sad mi stoji 2 dana 9 sati 38 minuta. Kada se taj tajmer ugasi, više neće vrijediti popust. Dakle, nećete moći više kupiti knjige po toj cijeni zato što vam sustav više neće ponuditi tu opciju. Ali ja vam savjetujem, sve vi koje nemate knjige, iskoristite ovu akciju. Akcija je tu specijalno zbog vas. I svakako vas pozivam da krenete već sada sa promjenom u svojem ljubavnom životu, a današnji video govori upravo o tome, posebno vama koje se nalazite u vezi, a niste baš zadovoljni ili želite biti u vezi. Morat ću oduzeti svoju mačku buket cvijeća, zato što on misli da je to trava. Samo malo. Veseline, siđi dolje. Oprostite na ovoj maloj smetnji. Imat ću ga u krilu kako, ili ću ga staviti evo ovdje kako ne bi imali smetnje, daljnje smetnje. Da, kako postići da veza bude uspješna? Prije svega morate biti svjesne da za uspjeh veze nije dovoljna ljubav i nisu dovoljni osjećaji, nije dovoljno da netko jednostavno za vas puno toga osjeća i da vi puno toga osjećate za tu osobu. Dakle, ne samo na emocionalnoj razini, nego ste se povezali i na onoj intelektualnoj i naravno na fizičkoj razini.
I pitate se ako je nastao taj sjajan klik i magična kemija, zašto je veza propala? Da, najčešće je riječ o ponašanju obje strane, i žene i muškarca. Mi ćemo danas govoriti što vi možete učiniti po pitanju svojeg ponašanja i svoje komunikacije, jer morate znati da vi ne možete direktno nekoga mijenjati, nego možete sa svojim ponašanjem utjecati na ponašanje druge osobe. Dakle, kako unijeti pozitivne promjene u vezu? Prije svega komunikacijom. Pokušajte uvijek, kada dođe do sukoba, postaviti se na mjesto svojeg partnera, to je sagledati stvari iz njegove perspektive. I tada će vam biti puno lakše razumjeti ga, iako se možda u tom trenutku osjećate povrijeđeno, da vas on ne razumije. Dakle, morate vi biti te koje ćete napraviti prvi korak prema tome razumijevanju. Jer kada ne krenete u bilo kakvoj diskusiji i raspravi na partnera na način da se branite i da branite svoje stavove i da zauzimate isključivo obrambeni stav, nego pokažete razumijevanje iza njega i zaista ga pokušate razumjeti, zaista ga slušate, tada će i otpor s druge strane biti manji i on će pokušati razumjeti vas. Dakako. Dakako, ovo sad morate biti svjesne toga, često dobijem pitanje zašto ja sve dobro radim, ali nekako mi ne polazi za rukom. Nije isto komunicirati sa zrelim, emocionalno zrelim muškarcem i emocionalno nezrelim. Dakle, nekad se može dogoditi da zaista razgovarate sa zidom, da njega ne zanima uopće što je tvoj problem i da on jednostavno bježi od svake konfrontacije, od svakog sukoba. I bježi iz te veze zato što on ne zna što bi on želio i on se ne može suočiti ni sa čime. Tu nije problem onda u tebi. Tu je problem u njemu i ti ne možeš njega mijenjati, ti ne možeš njega i ne trebaš ga preodgajati. Ono što je učinila u odgoju njegova majka, njegov otac, ti to ne možeš mijenjati. Ne možeš mijenjati način na koji je on odrastao. Ako mu je nedostajalo ljubavi ili ako je imao previše ljubavi, ako ima neke strahove iz djetinjstva. Svatko od nas treba to sam riješiti sa sobom. Dakle, ne preuzimajte odgovornost za muškarca. To je za njegovo ponašanje, već za sebe i za svoje ponašanje. I to je jako veliki prvi korak do uspjeha u komunikaciji i u ljubavnoj vezi. I sad, kako vi konkretno možete, drage dame, komunicirati da biste dobile ono što želite i kako možete zatražiti ono što želite? Recimo, ako vam se sviđa da vas vaš partner češće grli, a on to baš i ne čini zato što, eto, muškarci nisu toliko taktilni kao žene i ne treba im toliko taj dodir, ta nježnost kao ženama. Naravno da im treba, ali žene možda to malo više potenciraju, malo im je više to potrebnije. Dakle, muškarac ti ne daje ono što ti želiš. I ti zapravo možeš reagirati na dva načina. Možeš reći, ti mene nikad ne grliš, što je prirodna naša reakcija, da svi idemo prigovarati jer nismo dobili ono što nam treba. Nikad mi ne daješ to, a ako malo bolje razmisliš i ako želiš kreirati pozitivno iskustvo, pravi način na koji će te on čuti je sljedeći. Voljela bih da me češće zagrliš. Jako, jako sam sretna kad me zagrliš. I na taj način ti zapravo njega motiviraš da te on usreći, a muškarac zapravo želi usrećiti ženu do koje mu je stalo. Dakle, muškarci vam nisu neprijatelji, nisu svi muškarci idioti, ne. I nisu muškarci tu da bi se igrali s vašim osjećajima. Neki jesu, kojima nije do vas stalo i to valja razlikovati. Ali muškarac kojemu je do tebe stalo, on će te čuti ako mu prezentiraš stvari na pravi način. Isto vrijedi i obratno. Mi žene često zauzimamo obrambeni stav ako osjećamo da smo napadnute.
i počnemo se braniti i počnemo iznositi sve argumente zašto nismo krivi. Jer ako nam netko stalno nameće osjećaj krivnje, naravno da ćemo ići u svoju obranu. No što vi, drage dame, možete učiniti? Možete krenuti sa tim svjetlim primjerom i govoriti muškarcu: sviđa mi se kada, voljela bih da. Voljela bih ponovno da odemo na ono mjesto gdje nismo jako dugo bili. Umjesto ti mene nikad ne vodiš nigdje, već dugo nismo bili nigdje. Ti si takav, takav i takav. I zapravo efekt je takav da... Kontraefekt. Nisi postigla ono što želiš, a zapravo ako samo na drugačiji način kažeš što želiš, motivirat ćeš ga da te poželi usrećiti. Ali evo, jedna jako važna stvar za ljubavni uspjeh. Ovo si zapišite, nacrtajte si, skicirajte si, bilo što. Dakle, jedna jako važna stvar je da vi, drage dame, prije ulaska u vezu morate znati kako usrećiti sebe, kako biti okej same sa sobom u svojoj koži. Brinuti se o sebi, o svojem zdravlju, o svojem izgledu, o svemu što se tiče vas, a nije vezano za vaš ljubavni život. Ovo sam 100 put rekla i 100 put ću ponoviti jer nema veće istine od toga. Ako ste već u vezi, a zapostavile ste sebe, a partner nije, partner gradi svoju karijeru i nije zapostavio sebe, počet ćete mu zamjerati to što on ima nešto svoje, nema vremena za vas. A kad biste vi imali neki svoj interes, osim recimo posla, neki hobi, nešto što bi vas zaokupilo, manje biste primjećivale da njega možda nema uvijek tu, da je previše opterećen poslom. Dakle, manje biste bile fokusirane na njega, više na sebe, pritisak bi pao s njega i odjednom bi se počeo stvarati i počet će se stvarati balans u vezi gdje muškarac neće osjećati da ga gušite, da ga davite i da pretjerujete s pažnjom i sa zahtjevima, nego će se osjećati kao da je zapravo sretan s vama, s tobom. Jer on zapravo želi ženu koja ima i interese izvan ljubavne sfere. Evo mog Veselina, ovo vam je Veselin. Bok Veseline! Siđi dolje, Veseline. I tako. Uspjeti je zapravo lako ako odabereš sebe, a pritom žene koje znaju odabrati sebe i koje su spremne to učiniti, su ujedno i žene koje će znati ukazati poštovanje muškarcu i interes za njega i za njegove ciljeve, za sve ono što njega zanima. Jer ako si ti iznutra ispunjena, ako si sretna, ako si zadovoljna sobom, onda ti neće biti teško pokazati interes za njegovu sreću i izvan te ljubavne sfere. I odjednom ćete funkcionirati puno ljepše, lakše i sretnije. Evo, ima jako puno toga što bih vam mogla reći na ovu temu, ali nastojat ću uvijek biti kratka u ovim videima, da ne prelazimo neku minutažu, jer znam da sve vi imate puno, puno toga za učiniti u danu. Osobito danas kada je Valentinovo, pišite mi u komentarima koji su vam planovi za danas. U prošlom videu sam vam dala upute kako napraviti te planove, čak i ako ste solo. I zapravo... ono što me zanima jest da li želite da videi budu malo kraći, malo duži, što vama više odgovara. Zapravo mi vi recite što želite i kako želite da vam pomognem kroz ovu emisiju. Drage moje dame, ljubavna veza nije velika nauka. Sve vi možete biti sretne i zadovoljne i to je to. To je to. Želim vam sretno Valentinovo i šaljem vam lijep pozdrav. Bok!